Dobrodošli na kanal Codex Militaria. Danas se opet nalazimo u Kopenhagenu, a iza nas se nalazi fregata Peder Skram. Ona je glavni dio ovog muzejskog postava koji se sastoji od ukupno 3 broda. Možda ćemo biti u prilici obići i druge, ali ona je glavna atrakcija za danas. Radi se o fregati, izgrađenoj još u 65. za koju su polovicu sredstava dali Amerikanci i ona je dio klase od 2 broda. Radi se o dobro naoružane fregati. Njene osnovne karakteristike su duljina 112 metara i sastina 2700 tona i pri krstarećoj brzini od 15 čvorova. Dolet joj je bio oko 13.500 km. Imala je kombinirano turbinsko-plinski i dizelski pogon, inovativan za svoje doba, koji se sastoja od dizelskih motora koji su davali krstareći domet i plinska turbina koja je davala brzinu u borbenim situacijama ili kad je to bilo potrebno. Što se naoružanja tiče, inicijalno je bila naoružana samo topovima i torpedima i dubinskim minama. Dakle, imala je 4 topa od 127 mm, oni čuveni američki topovi od 38 kalibara. I imala je 2x2 lansera za torpeda, dubinske mine i 4 topa Bofors od 40 mm, duljine cijevi 70 kalibara. 77. je ozbiljno pregrađena, modernizirana, na način da je skinuta jedna topovska kula sa 2 topa od 127 mm, a dodane su joj rakete Harpoon 8 komada i također 8 komada rakete Sea Sparrow, čime je dobila i mogućnost djelovati protiv zrakoplova u nekom krugu od 50 km. Zadržala je svoje lansere torpeda, dubinskih mina i te protuavionske Boforse. Idemo pokušati ući na brod i vidjeti koliko snimaka će se moći napraviti unutar samog broda. Iza mene možemo vidjeti dvostruke lansere za torpedo. Ono što je zanimljivo, ovo torpedo pokraj mene je trening torpedo, koje se lansiralo na unaprijed određenu daljinu i dubinu, a umjesto bojne glave bilo je napunjeno vodom da bi simuliralo performanse pravog torpeda. Međutim, jedan put kad bi došlo do kraja svoje udaljenosti, voda bi se izbacila iz te lažne bojne glave i torpedo bi u okomitom položaju isplovio na površinu i tako bi se mogao pokupiti i ponovno koristiti. Također imao je sonarni tragač, tako da ako i nešto oko tog sustava izbacivanja vode zrakom ne bi funkcioniralo, torpedo se mogao locirati i pokupiti putem specijalizirane opreme. Inače, prava torpeda su bila švedska torpeda navođena žicom, dometa 25 km pri brzini od 30 čvora, odnosno 18,5 km pri brzini od 45 čvorova. Bila su vrlo precizna, 0,3% devijacije u odnosu na postavljeni put i imala su bojnu glavu od 235 kg eksploziva. I naravno bila se korisna i protiv površinskih brodova i protiv podmornica. Vidimo glavni radar, 1 od 2, kako se okreće, a odavde imamo i dobar pogled na kran kojim su se torpeda ukrcavala na brod, a i dobar pogled na topovnjaču koji ćemo posjetiti u idućem videu. Iza mene možemo vidjeti glavni oružani sustav ovog broda, a to je top 127 mm, odnosno 5 inča 38, a iza njega se nalaze 8-struki, odnosno 2 četverostruka lansera za rakete Harpoon. To su protubrodske rakete i kasnije ćemo se popeti do njih. Idemo prvo vidjeti da li možemo ući u topovsku kupolu. Prije toga, kao zanimljivost, bih istaknuo da su cijevi usmjerene 4 prema nazad, a 4 prema naprijed, čime se pokrivaju obe hemisfere broda. I također, oceanska namjena ovog plovila se vidi i između ostalog i ovim štitnicima za valove koji razbijaju more, koje se eventualno popne preko inače vrlo visokog pramca i na taj način štite da voda ne ulazi u topovske kupole gdje bi mogla oštetiti neki električni dio. I evo nas unutar topovske kupole, vjerojatno čujete kako zvuk odjekuje. Ona je standardna kupola koja se primjenjivala i na svim američkim bojnim brodovima, krstaricama i razaračima. Ovdje vidimo topničku poziciju za lokalnu kontrolu paljbe i vidimo same topove. I ispod njih vidimo, odnosno između njih, vidimo mehanizme za automatsko punjenje koji su omogućavali tako veliku brzinu paljbe, koja omogućavala da i ovi topovi budu korišteni u protuzrakoplovnoj ulozi. To su u Drugom svjetskom ratu bili najbolji dvonamjenski sekundarni topovi na velikim brodovima.
nijedna mornarica nije uspjela postići tu brzinu, tu kombinaciju razorne moći, brzine paljbe, preciznosti i dometa. Vidimo i granate, koje naravno za kalibar od 127 mm nisu malene i kao takve trebale su i pomoć automatskog mehanizma. Ovdje na dnu vidimo mehanizam pomoću kojega se granata namještava za opaljenje na određenoj visini. Na taj način se moglo gađati zrakoplove. To se radilo dakle automatski, dolazile su obavijesti iz glavnog centra i onda bi čovjek poslije samo zabio granatu u ovaj otvor tu na podu, automatski bi se namjestila udaljenost i elevacija za eksploziju, nakon toga bi je ukrcao i top bio palio. Iza samog topa vidimo gumeni pokrivač za izbacivanje čahora, kroz koji bi čahora izletila straga na palubu. Ovdje vidimo samo bojni vrh te granate. I evo, kao što vidimo, topovi se mogu spustiti, odnosno cijevi se mogu podići vrlo visoko i baš je ta visoka elevacija bila ključna u tome da može pucati gotovo okomito u vis, dakle za zrakoplove koji su u završnoj fazi obrušavanja na brod. Sve ovdje je prilično dobro očuvano, brod je naravno demilitariziran, no ne bi se iznenadio da za prijeku potrebu se ovo može ponovno i aktivirati. Još bi dodatno istaknuo da evo postoji jedan ventilator, dakle sustav koji izbacuje plinove koji nastaju pri opaljenju i same kupole, da se naravno posada ne poguši. I sveukupno u ovoj topovskoj kupoli je bilo smješteno 11 ljudi, što na punjenju, što na ostalim mehanizmima. Ovdje vidimo mehanizam kontrole paljbe na drugoj strani i na taj način posada je mogla ispucati i do 18 granata u minuti iz jednog topa, odnosno 36 iz obe cijevi kad se one simultano koriste. Kao što kažem, top koji je bio najuspješniji primjer dvonamjenskog djelovanja. Drugi topovi su mogli ili biti bolji protiv površinskih ciljeva ili protiv zrakoplovnih, ali nijedan nije bio učinkovit protiv obje vrste meta, kao ovaj američki 5 inča 38 kalibara top. Na kraju bih istaknuo da topovi još uvijek imaju američku vjerojatno ploču iz tvornice sa uputama kako da se održava hidraulički sustav topova i kaže kad se hidraulička tekućina potroši treba je zamijeniti sa 12 krigli hidraulične tekućine ili pint. Možda to znači nešto drugo, ali po mom znanju engleskoga i znanju kako Amerikanci mjere stvari, ne bi me iznenadilo da mjere stvari na vojnim brodovima i u kriglama. Ono što je zanimljivo je da su se granate i barutna punjenja dizale odvojenim liftovima iz skladišta koja se nalaze niže u brodu i onda bi se ovdje u podnožju same kupole spajaju u cjelovit projektil. Na taj način je bilo osigurano da jedan pogodak ne bi raznio cjelokupan brod. Sad, naravno, to jako ovisi o tome kakav pogodak i gdje točno. Ovdje iza možete vidjeti mehanizam kojim su se te same granate spajale i dizale u top, gdje su onda bile ukrcavane u samu cijev. Naravno, ovdje možemo vidjeti velik broj već spremnih granata koje se na ovu palubu jednu ispod glavne dovoze pomoću ovog lifta, ubacuju ovdje u karusel i onda se na drugoj strani sklapaju u cjelovitu granatu. Svi ti dijelovi se naravno mogu zatvoriti, dakle ovaj sustav podizanja granata se automatski zatvarao kad je granata prošla i to je sprječavalo da eksplozija na gornjim palubama ne dođe do donje palube, dakle hermetički su bile odvojene u svakom trenutku, to je standardna praksa još tamo od Prvog svjetskog rata. Naravno, ako je posada htjela ubrzati brzinu paljbe, onda je uskladištila određen broj granata ovdje na ovoj palubi, jednu ispod glavne, no to je bio
velik rizik, zato što ako je nešto detoniralo na palubi, to je moglo detonirati i sve spremne granate u ovom spremištu. Zato je idealna borbena praksa bila da se sve granate donose na palubu kroz ovaj sustav liftova, tek u trenutku kad je njihovo korištenje potrebno. Na posljedku dolazimo do samog skladišta granata koje se nalazi 3 palube ispod, odnosno paluba 4D. Ovo su barutna punjenja. Barutna punjenja se nalaze u ovakvim aluminijskim kanisterima. Aluminij ne daje iskru kad ga nešto pogodi, zato je dobar da se smanji rizik od detonacije. Sad se nalazimo dakle ispod površine mora, zbog čega je izravan pogodak u ovaj prostor relativno težak. Kad su barutna punjenja bila potrebna, vadila bi se iz ovih aluminijskih kanistera i ovdje možemo vidjeti istu stvar za same borbene glave, dakle visokoeksplozivne protuzrakoplovne ili osvjetljujuće granate, i kad bi bile spremne, granate su se trpale ovdje u lift na lijevoj strani koji ih je podizao 2 palube gore gdje su se sklapale u cjelovitu granatu i onda još jednu palubu da dođu do same kupole. Preskočili smo palubu sa radionicom jer nije bila neka atraktivna snimka. Ovdje vidimo lift za barutno punjenje koji ide gore i onda se vrši borbeno djelovanje kad cijeli taj proces bude završen. Sve skupa, ja mislim da oko 30-ak ljudi radi na tome da jednu kupolu drži opskrbljenom streljivom i na različitim palubama u različitim dijelovima tog procesa. Dakle, nije jednostavno, iako je poluautomatizirano, i dalje vam treba dosta ljudi da sve to funkcionira, no na kraju dobijete vrlo učinkovit top. Na brodu netko mora i oprati rublje, tako da ovdje imamo i veš mašinu. U samom pravcu broda nalazi se drvodjeljska radionica, tako da ako treba zamijeniti ili popraviti neki drveni dio, imali su poseban prostor za to. A ovako je izgledao zatvor na brodu. Umivaonici su, kako pretpostavljate, smješteni gusto jedan uz drugoga i ovo je bio prostor gdje se posada mogla otuširati, očistiti, oprati. Naravno, na svakom brodu sa 200 članova posade postoji potreba za raznom administracijom i komunikacijom. Ovdje vidimo jednostavne faks uređaje koji su, u 80-ima bili dovoljni da se obavi taj posao. Ovo je prostor za prvog časnika, i on ima svoju fotelju. I ovdje možemo vidjeti kolekciju modela brodova koji su nekad služili u danskoj mornarici. Prošlo je prilično vremena otkad se ovi brodovi izašli iz službe. Svi ovi modeli su u mjerilu 1:35, vrlo detaljni kao što vidite. I za ono što je zanimljivo, većina njih su bivši britanski ili američki brodovi, kojih je bilo mnogo nakon Drugog svjetskog rata i nije se znalo zašto ih koristiti, pa su tako davani mornaricama poput Danske da popune svoje brojeve, dok nije u 60-ima, kako smo rekli, započela gradnja vlastitih danskih bojnih brodova, odnosno u ovom slučaju fregate Peder Skram. Ovdje vidimo malo taj moderniji dio danske mornarice koji se ipak sastoji od brodova koji su ušli u službu kasnijim godinama i stoga su naoružani više raketama nego topovima kao oni stariji brodovi iz Drugog svjetskog rata. No također ovo su sve brodovi koji više nisu u službi, većina njih je izašla iz službe nakon 2000-ih. Ovo je prostor za smještaj posade, prvenstveno iz divizije za opskrbu, kako se zvala. 31 osoba je služila samo za logističke svrhe, kuhanje, pranje i slično, a u borbi su nosili ranjene, streljivo i drugo. Bili su smješteni u ovakvim krevetima. I dakle, prostor za njihov smještaj bio odvojeno smještaja ostatka posade koji ćemo uskoro vidjeti.
Brod je naravno imao i malu bolnicu sa 2 spremna kreveta i još 2 u rezervi. No, u slučaju većih gubitaka, časnička menza je postala rezervna bolnica. Očekivano, časnici su spavali malo komotnije od običnih članova posade. Časnička menza je, kao što vidimo, neuobičajeno komotna. Naravno, imala je dvostruku službu tijekom rata kad je služila i kao bolnica. Šank, kauči, vjerojatno je tu negdje i bila televizija. Kao što kažem, neočekivano komotno. Nalazimo se u prostoru za strojeve, preciznije ovdje se nalaze 2 glavna dizel motora zajedno sa mjenjačem u osnovi, dakle sustavom koji je omogućavao spajanje plinskih turbina na osovinu, tako da se pojača snaga koju dizeli sami po sebi mogu dati. Naravno i generatori, odnosno agregati, su se nalazili također u ovom prostoru. A ovo je jedna od tih glavnih osovina o kojima govorim. Prošla prostorija su bili samo redukcijski mehanizmi, a ovo je zapravo prava strojarnica za dizel motore. Kao što vidimo, 2 motora koji ukupno proizvode 4800 konjskih snaga, odnosno 2400 po jednom komadu. Moram opet priznati, relativno komotno što se tiče prostora. Na ratnim brodovima iz 2. svjetskog rata na kojima sam bio, bilo je puno uže što se tiče prostora. Naravno, u ovoj prostoriji se nalaze i generatori za proizvodnju struje na ostatku broda i naravno postrojenja za desalinizaciju vode. Ovdje vidimo kako je brodski pogon zapravo funkcionirao. Naprijed imamo plinske turbine kojima nemamo pristup, nakon toga redukcijski uređaj i nakon toga dizel motore koji se pomoću redukcijskih uređaja mogu spajati sa plinskim turbinama. Ovdje vidimo drugu plinsku turbinu, tako da bi se sve to spojilo u 2 osovine, odnosno 2 pogonska propelera. Ovdje vidimo ono čega su se Danci bojali, dakle napada Sovjetskog saveza i njegovih satelita na danski prostor. A ovdje vidimo dijagram relativne snage NATO-a i Sovjetskog saveza samo u Baltičkom moru, dakle bez Atlantskog oceana. Kao što vidite, ogromna prednost na strani Sovjetskog saveza. Ovo je bila kuhinja za 132 člana posade koji nisu imali rang oficira i kao što vidimo njihov smještaj je ponešto manje luksuzan. Ovdje vidimo gdje je tehnička divizija, kako su se zvala 42 člana posade zadužena za održavanje i popravke, gdje su bili smješteni. Naravno, to su bili obični vojnici, mornari, tako da je njihov smještaj bio manje glamurozan od časničkog. Dakle, iza mene se nalaze lanseri za rakete Sea Sparrow, dometa 50 km, koje su navođene uz pomoć radara koji se nalazi gore na vrhu broda. Doći ćemo i do toga kasnije. 8 raketa je bilo spremno u lanseru, a još dodatnih 9 se nosilo i moglo se ukrcati pomoću ovog ogromnog krana koji se nalazi iza mene. S ovim sposobnostima fregata je dobila i protuzrakoplovne mogućnosti i time je postala puno sposobnija samostalno djelovati, dakle nije zahtijevala specijalizirane brodove za protuzrakoplovnu zaštitu, a kako je tehnologija išla naprijed, to je bilo moguće. U početku su se obično kombinirali brodovi različitih sposobnosti, naročito u ruskoj mornarici koja čak i do 80-ih je imala različite razarače za protupodmorničko i protuzrakoplovno djelovanje, nije mogla sve to komprimirati na jedan brod. Idemo dalje. Ovo je spremište raketa Sea Sparrow, dakle onih 9 dodatnih raketa o kojima sam pričao. Moram tek otkriti kako su ih podizali na palubu u položaj za lansiranje. Aha, to je to. 9
dodatnih raketa Sea Sparrow se nalazi ovdje, nakon toga ovog grana biti ukrcano na ovaj Lancer. Ovdje vidimo sustav za kontrolu paljbe raketa Sea Sparrow. Centralni ekran je glavni osmatrački radar koji je otkrivao mete, a jednom kad je meta utvrđena, nakon toga bi se predali na kontrolu jednom od ovih bočnih centara koji su onda precizno pratili metu i usmjeravali raketu sve do samog pogotka. Ja sam ranije krivo rekao, ove rakete su u verzijama koje su korištene na ovom brodu imale domet od 16 km. Tek danas poboljšane verzije imaju domet od 50. Zanimljivo je da budući da se radi o američkom sustavu, sve kontrole su na engleskom i ovdje vidimo koliko kontrola radarski operater ima da bi pretraživao na točno određenim koordinatama koje mu je dao glavni radar za pretraživanje neba i koliko ima kontrola za uklanjanje smetnji ili za manje uklanjanje smetnji, tako da se otkrije neka skrivena meta i razne filtere za elektronsko ratovanje, kako bi naravno mogao pobijediti i te mehanizme na protivničkim zrakoplovima, naravno u 70-ima kad je ovaj sustav naknadno instaliran u ovaj brod, to je već bilo vrlo aktualno. Iza mene se nalazi top od 40 mm duljine cijevi 70 kalibara, dakle nadograđena verzija poznatog oružja iz II. Svjetskog rata. Ovdje ima spuštene pokrivače, tako da posada može i ručno ciljati, no to nije bio tipičan mod u kojem su se ovi topovi koristili. Tipično su se automatski kontrolirali putem centralne radarske kontrole paljbe ili preko žirostabilizirane paljbe. Ručna paljba je bila čak i u II. Svjetskom ratu zadnji način na koji se ovo oružje kontroliralo. I ovdje možemo pogledati iznutra kako je to izgledalo. Dva člana posade su bila tu za slučaj potrebe, no u principu se sve odvijalo automatski. Za blisku obranu i zaštitu, recimo helikoptera i brodova, ovaj brod je imao i topove od 20 mm Airwicon, poznate iz II. Svjetskog rata, a iza mene se nalaze lanseri za te poznate protubrodske rakete Harpoon i 8 komada. One su, kao što sam rekao, ugrađene naknadno u 70-ima, a zanimljivi su ovi štitnici koji štite da se mlaz od rakete da se odbije tako da ne ošteti ostatak broda. I ovako Amerikanci rade stvari. U slučaju da procuri gorivo iz raketa Harpoon, ovdje su kompletne upute sa koracima A, B, C, D i tako dalje, što točno napraviti i ako dođe do ozljede, što točno učiniti. Mislim, naravno da oni uče na pamet, imaju svoje ispite, ali za svaki slučaj oni su sve to napisali i na samom Lanceru, tako da ako u panici netko i zaboravi koja je točno procedura, evo, tu sve piše na metalnoj pločici. I evo nas konačno na zapovjednom mostu s kojeg se upravlja brodom. Vidimo tipično kormilarsku poziciju, kompas i sve ostalo što brod mora imati za uspješnu plovidbu i naravno zapovijedanje koja brzina stroja je trenutno zapovjeđena. Napred vidimo lansere za rakete Harpoon. Nekad su se na njihovoj poziciji nalazila druga topovska kula, što je i razlog zašto je ovaj most ovako uzak, zato što se na taj način davalo maksimalno polje paljbe toj drugoj kupoli na bok broda, odnosno jednim dijelom i unazad. Iza mene se nalazi otvorena paluba s koje, ako su to uvjeti dopuštali, moglo bolje osmotriti more oko sebe, iz koje kapetan isto tako mogao izdavati zapovjedi. Ispod mosta se nalazi Combat Information Center, u kojem se kombiniraju nalazi različitih senzora, sklapa operativna slika i te informacije se onda prosljeđuju kapetanu koji može učinkovito izdavati zapovjedi
Dakle, ovdje imamo radarsku sliku, imamo sonarsku sliku, na onom ekranu tamo imamo zračnu sliku, na ovom pultu ovdje, i odavdje se mogu izdavati zapovjedi različitim oružanim sustavima, od topova, torpeda, dubinskih mina, do protubrodskih i protuzračnih raketa, da se izvrši potrebno djelovanje na metu. Ovo je bilo zapovjedno mjesto s kojeg su sonarski tehničari pronalazili i analizirali zvukove oko sebe, naravno i koristili aktivni sonar kako bi sklopili i podmorsku sliku i omogućili djelovanje protupodmorničkim oružjima kao što su torpeda i dubinske mine. Ovo ovdje je radio soba opremljena čitavom mrežom različitih radio uređaja, kratkog, srednjeg, dugog dometa, i u svako doba dana, 24 sata dnevno, 3 časnika su ovdje, odnosno 3 mornara, i su slušali za radio promet kako bi bili spremni u bilo kojem trenutku primiti nove zapovjedi. Evo još jednog dobrog pogleda na radarski sustav. Prednji je bio optimiziran za pretragu neba, a sražnji, ovaj bliže nama, je bio optimiziran za pretragu mora. I ovdje vidimo samu raketu Sea Sparrow. Iako je dometo samo 16 km, vidi da se radi o raketi duljine preko 3 metra. Dakle, čak i one rakete koje smatram malenima, poput Sidewindera, su i dalje velike kao 2 čovjeka. Eto, to bi bilo to za ovaj posjet. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Meni se ova fregata svakako jako svidjela, da je jedan odličan uvid u jednu cijelu epohu ratovanja. Dakle, ona je poput vremenske kapsule, očuvana s kraja hladnog rata, zajedno sa svim borbenim sustavima iz tog doba, i daje odličan uvid u to kako je posada živjela na samom brodu. Sve je doslovce kao iz tog trenutka izvanredno očuvano. Tako da ako se slučajno nalazite u Kopenhagenu, definitivno preporučujem da posjetite ovaj brod, a ja sad idem na idući, koji ćete vidjeti u idućem videu, pa se ne zaboravite pretplatiti da ne propustite i taj video. Nadam se da se uskoro opet vidimo.